Muzikoterapija predstavlja profesionalnu uporabu glazbe i njezinih elemenata u radu s pojedincima ili skupinama koje nastoje ostvariti optimalnu kvalitetu života te poboljšati emocionalno, socijalno, spoznajno, psihičko i duhovno zdravlje, odnosno koristi glazbene elemente za postizanje specifičnih neglazbenih ciljeva, a provode ju kvalificirani stručnjaci muzikoterapeuti. Svake godine 15.11. obilježava se Europski dan muzikoterapije. Tom prigodom stručnjaci iz različitih zdravstvenih disciplina i muzikoterapeuti organiziraju različite projekte, simpozije i radionice kako bi javnosti približili dobrobit primjene muzikoterapije. Događaj je pokrenut i osnovan 2014. godine, a od tada do danas u njegovu obilježavanju sudjeluju 32 države. Iako Bosna i Hercegovina nema zakonsku regulaciju muzikoterapije kao zdravstvene profesije, niti mogućnost pružanja edukacije iz muzikoterapije, i mi ćemo se odazvati obilježavanju ovog vrijednog događaja sukladno našim mogućnostima, prikazujući o ovom videu osvrte na naše prethodne radionice i rad s korisnicima. Ovom prigodom svima želim sretan Europski dan muzikoterapije i zahvaljujem na pažnji.